Postojanje zla jedno je od najstarijih i najtežih pitanja koje je kroz povijest zaokupljalo ljudsku misao. Filozofi, teolozi pa čak i obični ljudi suočeni su s ovom temom ne samo na teoretskoj razini, već i kroz vlastita životna iskustva. Zlo, bol, patnja, sve su to stvarnosti koje ne možemo izbjeći. Svi smo barem jednom u životu osjetili težinu nepravde, vlastite ili tuđe patnje. I upravo nas ta spoznaja tjera na postavljanje dubljih pitanja. Kako pomiriti postojanje zla s vjerom u Boga koji je savršeno dobar i svemoguć? Ovo pitanje nije samo apstraktna filozofska dilema. To je duboka ljudska potraga koja može oblikovati naš cijeli pogled na život, svijet i na Boga. Kako razmišljamo o Bogu, tako ga često zamišljamo kao savršeno biće koje je beskreno mudro, dobro i moćno. No kako onda objasniti toliku prisutnost zla? Može li Bog biti dobar, a dopustiti zlo? Ako je svemoguć, zašto ga jednostavno ne ukloni? Problem zla također je vrlo popularan i jedan od najčešće korištenih argumenata u ateističkim krugovima, jer na prvi pogled se čini nemogućim vjerovati u Boga koji je dobar, a istovremeno svemoguć. Iz tog razloga, ovaj video za cilj ima pružiti jednostavan pogled i uvod u teodiceju, odnosno pokušaj da se pomiri postojanje zla s vjerom u Boga koji je svemoguć i dobar. Na ovu temu su napisane brojne knjige, eseji i znanstvene rasprave, te iz tog razloga ovaj video ne može obuhvatiti sve nijanse i argumente. No cilj ovog videa je pružiti jasan pregled ateističke kritike i načina na koji katolička filozofska tradicija, posebno tomistička filozofija, odgovara na popularne optužbe ateističkih mislioca. Na kraju, dotaknut ćemo se i teološkog objašnjenja, pokušavajući razumjeti kako vjera može biti usklađena s postojanjem zla i nepravde s vjerom Boga. A sada pogledajmo kako ateisti najčešće formuliraju problem zla u svojoj argumentaciji kada nastoje dokazati kako Bog ne postoji, ili da barem ne može postojati onakvim kakvo ga predstavlja kršćanstvo. Logički problem zla predstavlja jedno od najstarijih filozofskih pitanja, a potječe još iz grčke filozofske tradicije. Jedan od prvih koji je formulirao ovaj problem bio je grčki filozof Epikur. On je u svojoj raspravi sažeo logičku dilemu u jednostavnu formulu. Ako Bog želi spriječiti zlo, a ne može, onda nije svemoguć. Ako Bog može spriječiti zlo, a ne želi, onda je zloban. Ako Bog može i želi spriječiti zlo, zašto se onda zlo događa? Ako ne može i ne želi, zašto ga onda nazivati Bogom? Ova formulacija, poznata kao Epikurova dilema, postala je temelj kasnih ateističkih kritika. U svojoj srži, logički problem zla pokušava pokazati kako postojanje Boga, koji je u isto vrijeme svemoguć i savršeno dobar, ne može biti usklađeno s činjenicom da zlo i patnja očito postoje u svijetu. Ateistički filozofi poput Davida Huma ili Johna McKeya kasnije su razvili ovaj argument i postavili ga kao jedan od najsnažnijih izazova kršćanskom vjerovanju. Prema McKeyu, postoji inherentna kontradikcija u ideji Boga koji posjeduje apsolutnu moć i apsolutnu dobrotu, a koji ipak dopušta postojanje zla. Zlo u svijetu, prema ovoj perspektivi, predstavlja nepremostivu prepreku vjeri u takvoga Boga. Katolička, ali i ateistička etika kao znanstvena disciplina razlikuju dvije vrste zla, moralno zlo i fizičko zlo. Moralno zlo obuhvaća zla djela koja su posljedica ljudske slobodne volje, ratovi, ubojstva, prijevare, zločini svih vrsta. Ovdje je pitanje vrlo jednostavno. Ako je Bog dao ljudima slobodu, zašto nije stvorio bića koja bi slobodno birala samo dobro? Ili, zašto ne bi spriječio zlo kada ljudi odluče učiniti zlo? Ovdje se opet vraćamo na pitanje Božje dobrote i svemoći. S druge strane, fizičko zlo uključuje prirodne katastrofe i bolesti, stvari koje nisu rezultat ljudske odluke, ali svejedno donose ogromnu patnju. Potresi, poplave, rak i slične tragedije pogađaju nevine ljude i izazivaju jednaku patnju kao moralno zlo, ali bez očitog uzroka koji bi mogao biti pripisan ljudskoj volji.
Ono što posebno naglašava ateistička pozicija jest upravo ta nepravednost fizičkog zla. Zašto bi Bog dopustio patnju nevinih ljudi kroz bolesti ili prirodne katastrofe? Ako je Bog dobar, zašto dopušta toliko patnje koja nije rezultat ljudske grešnosti? Na temelju ovoga, ateisti zaključuju da teizam ne nudi zadovoljavajuće objašnjenje za ovaj problem. Ako Bog postoji i ako je svemoguć, on bi trebao spriječiti barem fizičko zlo. No, budući da ga ne spriječava, oni smatraju da imamo ozbiljan razlog za sumnju u postojanje Boga kao takvoga kako ga tradicionalno razumijemo. Ateistička pitanja o božanskim karakteristikama i problemu zla predstavljaju značajan izazov. Iako su ova pitanja kompleksna i često uzrokuju duboku raspravu, Katolička crkva tijekom svoje povijesti razvila je temeljite odgovore na njih. U ovom dijelu videa nastojat ću na koncizan i razumljiv način predstaviti kako se katolička tradicija i nauk suočava s ovim važnim pitanjima. Ako vas ova tema dodatno zanima, u opisu ovog videa možete pronaći preporučenu literaturu i izvore za dublje proučavanje ove tematike. A sada se vratimo na video. Jedan od ključnih filozofskih odgovora Katoličke crkve na problem zla dolazi iz učenja Svetog Augustina, koji je zlo definirao kao privato boni, odnosno odsustvo ili manjak dobra. Prema Augustinovoj interpretaciji, koju kasnije prihvaća i skolastička tradicija, zlo nije stvarnost po sebi, već nedostatak onoga što bi u svojoj biti trebalo biti prisutno kao dobro. Sveti Augustin je ovu ideju izrazio u svojim ispovijestima i u svojem dijelu o državi Božjoj, gdje piše: zlo nije ništa drugo nego nedostatak dobra. Ova formulacija pomaže razlikovati zlo kao izopačenje ili iskrivljenje dobra, a ne kao pozitivnu stvarnost ili energiju. Augustinovo gledište naglašava da je Bog stvorio sve što postoji kao dobro, te da sve proizlazi iz njegove dobrote. Ako zlo promatramo kao odsustvo dobra, tada je Bog izravno odgovoran jedino za stvaranje dobra, dok je zlo rezultat ograničenja i nesavršenosti u stvorenim bićima. U svojoj prirodi stvorenja su ograničena jer nisu Bog. Ona su stvorena i nesavršena, podložna raspadanju i sklona grijehu. Ova ograničenja stvaraju prostor za pojavu zla. Pojednostavljeno, tama je jednostavno nedostatak svjetla, a hladnoća je nedostatak topline. Zlo se na sličan način može razumjeti kao nedostatak moralnog i duhovnog dobra, koji bi trebao postojati u stvorenju. Zaključno, ako je zlo samo odsustvo dobra, kako to navodi Sveti Augustin, onda posljedično Bog nije izravno odgovoran za zlo, jer kao što smo rekli, zlo nastaje kada dobro ne postoji ili kada pojedinac odluči odbaciti dobro. Sveti Augustin naglašava da je svijet, kao Božje djelo, u svojoj biti dobar, iako sadrži nesavršenosti i potencijal za pogreške. Ova ideja vrlo je slična onome što je kasnije u 17. stoljeću rekao njemački filozof Gottfried Leibniz, koji naglašava da je svijet, iako nesavršen, najbolji mogući svijet koji odražava Božju mudrost i dobrotu. A sada pogledajmo na trenutak problematiku moralnog zla, iz kojega teisti često nastoje izvući zaključak kako Bog ne postoji, ili barem da ne postoji onakvim kakvoga crkva predstavlja. Ateistički kritičari često postavljaju pitanje: zašto Bog, ako je savršeno dobar i svemoguć, nije stvorio svijet bez zla, ili barem svijet u kojem bi stvorenja uvijek slobodno birala samo dobro? Ovaj prigovor otvara raspravu o prirodi slobode, moralne odgovornosti, te o naravi Boga koji je stvorio ovaj svijet. Katolička teologija, osobito filozofija koja slijedi misli Svetog Tome Akvinskog, na problematiku moralnog zla daje odgovor koji naglašava ključnu ulogu slobodne volje u ljudskome životu kao preduvjet za autentičnu ljubav prema Bogu. Za Svetog Tomu, slobodna volja nije samo osobina koja ljudima omogućuje izbor, već je ona temeljni dar kojim se omogućuje istinska moralna odgovornost, a to vidimo u njegovoj sumi kada piše: čovjek je stvoren na sliku Božju u mjeri u kojoj posjeduje razum i slobodnu volju. Ovim riječima Toma Akvinski naglašava da je upravo u slobodi izbora sadržana potpuna ljudska sličnost s Bogom. Bez slobodne volje čovjek ne bi mogao djelovati moralno ili izabrati ljubav prema Bogu na svjestan i odgovoran način.
da je Bog stvorio stvorenja koja nemaju mogućnost izbora, kao što to predlažu ateistički autori, ta bi stvorenja bila lišena sličnosti s Bogom, jer Bog, koji je savršena sloboda, ne djeluje po nužnosti, nego po slobodnoj volji. Sloboda izbora, tako prema katoličkom nauku, postaje nužan preduvjet ljubavi, a ljubav je prema svetom Tomi Akvinskom najviša moralna vrijednost. On također naglašava da Bog dopušta zlo kako bi iz njega izveo veće dobro, naglašavajući da zlo nije dio Božjeg stvaralačkog nauma, nego sredstvo kroz koje se može manifestirati dublje dobro, bilo kroz iskupljenje, bilo kroz jačanje kreposti. Sveti Ivan Damašćanski također naglašava važnost slobodne volje u svojem dijelu o pravovjernoj vjeri, gdje kaže: Bog dopušta zlo, ali ga ne želi. Dopušta da bi iz njega izveo veće dobro za one koji ga ljube. Ovaj veliki bizantski teolog i naučitelj crkve ističe da zlo nije Božja volja, ali je dopušteno kako bi ljudi kroz svoja djela mogli svjedočiti ljubav i odanost Bogu. Ova misao podsjeća na Akvinskog, no Damašćanski naglašava specifičnu dimenziju slobodne volje kao izraza ljubavi. Ljubav prema katoličkom shvaćanju ne može biti prava ako nije slobodna. Učiniti ljubav prisilnom bilo bi isto što i uništiti samu njezinu bit. Slobodna volja s mogućnošću da se izabere zlo time postaje presudna za autentičan odnos s Bogom, jer stvorenjima daje priliku da biraju dobro iz ljubavi prema stvoritelju, a ne iz puke nužnosti ili prisile. Da zaključimo problem moralnog zla. U argumentaciji ateista često se naglašava da Bog nije stvorio ljude koji bi mogli birati samo dobro. Brojni ateistički filozofi koji zastupaju ovakvu poziciju zapravo ne vide koliko je ona duboko dehumanizirajuća, jer ona u ljudskoj slobodnoj volji vidi problem. Prema njihovom razmišljanju, bilo bi bolje da je Bog stvorio svijet bez slobode, ali i bez moralnog zla, nego svijet u kojem ljudi nose božanski dar slobode izbora. Pojednostavljeno rečeno, ateisti zapravo zagovaraju svijet ispunjen lažnom, prividnom dobrotom, umjesto stvarne slobodne ljubavi koju Bog daje ljudima. Stoga se možemo zapitati, koja pozicija ovdje zaista jest zla? Ona katolička ili ateistička? Svijet koji predlažu suvremeni ateistički mislioci snažno podsjeća na viziju britanskog pisca Aldousa Huxleya iz romana Vrlinovi svijet, u kojemu nema autentičnosti, koji je prepun laži i u kojem nema istinske ljubavi. A sada pogledajmo ukratko koji je kršćanski odgovor na problem fizičkog zla, one vrste zla kod koje i danas mnogi vjernici ostaju bez odgovora. Pa da ponovimo još jednom. Fizičko zlo odnosi se na patnju i prolaznost koja proizlazi iz prirodnih procesa, uključujući prirodne katastrofe, bolesti i smrt. Na pitanje moralnog zla bilo je vrlo lako dati racionalan odgovor, ali kod pitanja zašto postoji fizičko zlo, kod kojeg čovjek nije objektivni krivac, na prvi pogled čini se kao da je kršćanska teodiceja stjerana u kut i da ne može dati dovoljno zadovoljavajući odgovor. Ipak, važno je naglasiti kako je zlo samo po sebi atribut koji mogu prepoznati samo moralni agenti, odnosno bića koja imaju sposobnost donositi moralne odluke. Katolička teologija, kao što smo rekli, jasno ističe da fizičko zlo nije ontološka stvarnost, nego privatio boni, odnosno manjak dobra. Sveti Toma Akvinski u svojem monumentalnom dijelu Suma Teologica u 48. pitanju, koje se upravo dotiče pitanja zla, odgovara kako zlo nije priroda niti supstanca, već nedostatak savršenstva stvorenih bića i prirodnog poretka. Uzmimo jednostavan primjer. Zamislimo potres, prirodni fenomen koji se događa kao dio uobičajenih procesa u prirodi. Ako se snažan potres dogodi na području gdje nema ljudi, ono neće izazvati osjećaj tuge ili zaprepaštenja, već eventualno fascinaciju razornom snagom prirode. A sada taj isti potres smjestite negdje na naseljeno područje, što u konačnici rezultira velikom materijalnom štetom, ali i velikim brojem stradalih i poginulih. Odmah se javlja osjećaj boli, patnje i tugovanja za stradalim osobama u tom potresu. I to je sasvim prirodno i ljudski. No postavlja se ključno pitanje. Koja je razlika između ova dva potresa kada uklonimo subjektivne emocije i promatramo ih iz aspekta čiste razumske analize? Prirodni procesi ostaju identični u oba slučaja. On sam po sebi ne može biti okarakteriziran kao zlo.
Ono što mi nazivamo zlom nije događaj, već posljedica koje on ima za ljudska bića i naš život. Identična je situacija sa svim ostalim mogućim primjerima koje možete zamisliti. Nebitno radilo se o raznim vrstama elementarnih nepogoda ili raznim bolestima. Filozofski gledano, samo moralni agenti, odnosno bića sposobna za razum i slobodnu volju, mogu ocijeniti određene događaje kao zle. To je zbog toga što oni imaju sposobnost razlučivanja moralnog dobra od zla. Prirodni procesi, poput potresa, uragana ili bolesti, nisu moralni čini jer nemaju namjeru, odnosno intenciju, svjesnost ili niti volju. Oni djeluju prema zakonima prirode, koji sami po sebi nisu niti moralno dobri, niti zli. Zlo se u tim slučajevima percipira samo kroz prizmu ljudske patnje ili štete koje ti procesi izazivaju, što nas navodi na zaključak da naš doživljaj fizičkog zla je neodvojivo povezan s moralnim kontekstom. Sveti Toma Akvinski naglašava da moralni sud zahtjeva moralni subjekt, biće koje može djelovati s namjerom prema dobru ili zlu. Prirodne sile, budući da su vođene zakonitostima koje im je dao stvoritelj, ne mogu biti moralni subjekti jer djeluju bez svijesti i slobodne volje. Stoga potres ili bolest nisu zli sami po sebi. Zlom ih doživljavamo isključivo u kontekstu ljudske patnje koju uzrokuju, a ne u njihovoj biti. Važno je razumjeti kako zlo postoji samo u odnosu na neki red ili svrhu. Ako uzmemo prirodni poredak kao cjelinu, ono što mi percipiramo kao fizičko zlo često je nužan dio većeg sklada. Na primjer, erupcija vulkana, premda može uzrokovati smrt i razaranje, također donosi plodonosno tlo i oblikuje krajolik. Kada se promatra u širem okviru, njihova uloga u prirodi nije negativna, već doprinosi očuvanju prirodnog balansa. U konačnici, filozofska povezanost između moralnih agenata i zla pokazuje da samo bića s moralnim kapacitetima mogu pridati vrijednosne sudove fizičkim događajima. Fizičko zlo, dakle, nije zasebna stvarnost, već refleksija naše sposobnosti da sudimo o stvarima u svjetlu njihove povezanosti s našim životima, patnjom i težnjom prema savršenstvu. Dodatno, važno je naglasiti kako Bog nije moralni agent u ljudskom smislu jer njegovo djelovanje nije podložno moralnim zakonima, već izvire iz njegove apsolutne dobrote i mudrosti. Katastrofe i fizičko zlo dopušteni su kao dio prirodnog reda i ograničenosti stvorenja, ali nisu krajnji izraz Božje volje. Umjesto da ih spriječi, Bog kroz njih vodi svijet prema većem dobru, omogućujući čovjeku slobodnu reakciju na patnju i konačno usmirenje prema njemu kao krajnjoj svrsi. Zaključno, kada ateisti postavljaju pitanja o prirodnim katastrofama, boli i patnji nevinih ljudi ili djece zbog raznih bolesti, često svjesno ili nesvjesno, koriste emocionalno snažne primjere koji mogu kod sugovornika izazvati osjećaj uznemirenosti i time zamagliti sposobnost racionalnog prosuđivanja i donošenja dobro utemeljenog odgovora. Takva pitanja nisu uvijek plod moralne manipulacije u zloj namjeri, već mogu proizaći iz iskrenog nesporazuma ili nerazumijevanja temeljnih filozofskih i teoloških načela o prirodi zla. Kada se ukloni subjektivna komponenta, emocionalni učinak koji ovakvi primjeri često izazivaju, dolazimo do spoznaje kako samo pitanje o zlu prirodnih katastrofa ili bolesti nije utemeljen na potpuno racionalnim osnovama. Ono već unaprijed pretpostavlja da su prirodni procesi i događaji intrinzično zli ili nužno loši, što kao što smo vidjeli nije slučaj. Fizičko zlo nije ontološka stvarnost, nego nedostatak dobra unutar ograničenog stvorenog poretka, te ga je moguće razumjeti samo u širem kontekstu Božjeg providonosnog plana. Iako katolička teodiceja daje izuzetno kvalitetne, logički dosljedne i filozofski uvjerljive odgovore na pitanje zla, mora se priznati kako to nije dovoljno. Čovjeku koji je prošao veliku patnju, u životu se susreo sa zlom, bilo kakav racionalan i logično koherentan odgovor nije dovoljan. Njegove rane i patnje su i dalje ovdje i nikako ne prolaze. Takvom čovjeku i dalje ostaje pitanje, Bože zašto? Svima poznata starozavjetna knjiga o Jobu, jedno je od najdubljih biblijskih promišljanja o patnji, ljudskoj nemoći da razumije zlo i Božju pravednost. Job, pravednik je koji gubi sve, obitelj, mukom stečeno bogatstvo i zdravlje, suočava se s pitanjem koje često postavljaju i suvremeni ljudi. Zašto pravednici pate?
U svom očaju, Job se ne suzdržava od pitanja, pa čak ni od ljutnje prema Bogu. Njegova molitva postaje otvoreni vapaj koji izražava bol i zbunjenost. Job u trećem poglavlju, nakon što je izgubio svoju obitelj, bogatstvo i zdravlje, proklinje što je rođen i izgovara sljedeće riječi. On je bilo dana kada sam se rodio i noći što javi, začeo se dječak. Dok gledamo kako Job proživljava zlo i patnju, pritom nepravednu patnju iz njegove perspektive, njegovi prijatelji pokušavaju opravdati Boga, tvrdeći da je Job sigurno zaslužio svoju patnju zbog nekog skrivenog grijeha. Oni pokušavaju na razne načine opravdati Boga koji dopušta zlo, ali Job je uvjeren u svoju pravednost i govori sljedeće. Daleko od mene da vam dadem pravo, nedužnost svoju do zadnjeg daha branim. Kako nastavljamo čitati knjigu o Jobu, primjećujemo da se događa za mnoge neočekivani obrat. Bog ne osuđuje Joba zbog njegove ljutnje, nego ga hvali zbog iskrenosti i odvažnosti. Suprotno tome, Bog kritizira Jobove prijatelje koji pokušavaju ponuditi jednostavne odgovore i opravdati Boga na način koji banalizira patnju. Tako vidimo da Bog govori Elizafu, jednom od Jobovih prijatelja. Ti i tvoja dva prijatelja raspalili ste gnjev moj, jer niste o meni onako pravo govorili kako moj sluga Job. Knjiga o Jobu otkriva nam dvije važne istine. Pobuna poput Jobove pokazuje da vjernik može otvoreno govoriti o svojoj boli i neslaganju s Bogom, a da pritom ostane vjeran. To je važna poruka za svakoga tko prolazi kroz patnju. Bog ne traži slijepu poslušnost, nego iskrenost i povjerenje. Druga važna istina koju saznajemo jest da ljudska ograničenost ne može u potpunosti obuhvatiti Božji plan i ne može dati ultimativan odgovor na postojanje ljudske patnje, a to najbolje vidimo kada se Bog obraća direktno Jobu, ovim riječima. Gdje si bio kada zemlju utemeljih? Kazuj ako ti je znanje sigurno. Jobova situacija pronalazi svoj vrhunac i ispunjenje u tajstvu križa. Isus Krist, Sin Boži, na križu izgovara riječi koje odzvanjaju vjekovima. Bože moj, zašto si me ostavio? Te riječi, preuzete iz Psalma 22. izražavaju dubinu ljudske patnje, osamljenosti i osjećaja napuštenosti, pa čak i od Boga. Krist, savršeni pravednik, prolazi kroz iskustvo koje je dublje i strašnije od Jobovog, smrt na križu, popraćena osjećajem Božje odsutnosti. Ova scena otkriva ključnu istinu katoličke teologije. Bog nije ostao ravnodušan na ljudsku patnju. Umjesto da ponudi intelektualni odgovor ili savršenu teodiceju, Isus Krist kao utjelovljeni Bog osobno ulazi u ljudsko iskustvo boli i zla, uzimajući na sebe grijehe svijeta. Kristove riječi na križu pokazuju da čak i u Božjem savršenom planu patnja ostaje tajstvo koje nadilazi ljudsku logiku. Da je bilo moguće ponuditi jednostavan, racionalan odgovor na problem zla, križ ne bi bio potreban, a Kristove riječi na križu bile bi suvišne. Bog nije eliminirao patnju, već ju je preobrazio kroz Kristovu smrt i uskrsnuće. Kristovo uskrsnuće ključ je kršćanske nade i odgovor na problem zla i patnje. Njime je smrt, kao najveći neprijatelj ljudskog roda, poražen. Patnja, koliko god velika bila, ograničena je u svojome trajanju, dok je radost uskrsnuća beskonačna. Kristova pobjeda nad smrću nije samo simbolička, ona je stvarna i vječna. Uskrsnuće pokazuje da zlo i patnja nemaju posljednju riječ. Ljudi su pozvani da poput Krista nose svoj križ, znajući da patnja ima kraj i da iza nje slijedi život vječni. A sada razmotrimo racionalni okvir kršćanske nade u svjetlu ovih istina. Premisa broj 1 kaže, patnja na zemlji, iako često teška i bolna, ograničena je u trajanju jer je ljudski zemaljski život ograničen. Premisa broj 2 kaže, Kristovim uskrsnućem zajamčena je beskonačna utjeha i radost u zajedništvu s Bogom. Premisa broj 3 kaže, beskonačna radost je beskonačno puta veća od bilo koje ograničene patnje. Iz toga slijedi zaključak. Kršćanska vjera u uskrsnuće osigurava pobjedu nad svakim oblikom zla i patnje, pružajući nadu koja nadilazi sve ljudske gubitke. Katolička crkva ne nudi lak odgovor na problem zla, nego nudi nešto puno bolje. Samoga Boga koji ulazi u ljudsku patnju, trpi zajedno s nama i svojim uskrsnućem osigurava konačnu pobjedu nad zlom. Ova pobjeda nije samo apstraktna filozofska istina, već stvarnost koja se očituje u svakodnevnom životu vjernika, posebno kroz sakramente, molitvu i nadu u život vječni. Mi ljudi, baš poput Joba, možda nikad nećemo uvijek razumjeti zašto patimo, ali poput Krista,
možemo biti sigurni da patnja i zlo nemaju konačnu riječ. Beskonačna utjeha uskrsnuća čeka svakoga tko ustraje u vjeri, jer kako čitamo, što oko ne vidje i uho ne ču, i u srce čovječe ne uđe, to pripravi Bog onima koji ga ljube. To je ultimativna utjeha koju nudi Krist kroz svoju katoličku crkvu. Zlo i patnja su privremeni, dok su ljubav i radost u Bogu beskonačni. A to ne može ponuditi niti jedna druga crkva, religija, ideologija ili filozofski pravac.